dolazi obračun Krista s Antikristom i Krista sa tom lažnom crkvom. A taj obračun je bolan. Dolaze pečati, 7 pečata. Prvi pečat je konj bijelac u knjizi Otkrivenja, 6. poglavlje, i to je početak bitke. Dakle, Isus započinje bitku sa otpalom zemljom koju je nazvao Bludnica ili Babilon. Znate kako izgleda zgrada Europskog parlamenta? Usporedite se sa slikama prikaza Babilonske kule. Stavite paralelno i usporedite koliko su slične i različite. Dakle, početak bitke. Prvi pečat. Drugi pečat. Dignut je mir sa zemlje. Kaže, kad jaganjac otvori drugi pečat, začujem drugo biće gdje govori. Dođi i iziđe drugi konj Riđan i njegovoj konjeniku dano dignuti mir sa zemlje da se ljudi među sobom pokolju i dao mu je mač velik. Kaže Isus, a čućete za ratove i za glasine o ratovima? Pazite, ne uznemirite se, doista treba da se to dogodi, ali to još nije svršetak. Matej 24. poglavlje. Treći pečat je glad. Kad jaganac otvori treći pečat, začujem treće biće gdje govori, dođi. Pogledam, a ono konj vranac i njegovu konjaniku u ruci tezulja. Tada začujem, kao neki glas ispred četiriju bića gdje govori, mjera pšenice za denar, tri mjere ječma za denar, a ulju i vinu ne naudi. Denar je inače dnevna plaća. Ako obitelj sa jednim denarom može priuštiti mjeru pšenice, to je dnevna mjera, to znači da će biti problema sa hranom. I tri mjere ječma za denar, a ulju i vinu ne naudi. Dakle, Isus jasno govori, Božja riječ govori da će biti ono što je nužno za život, posebno za slavljenje Euharistije, ali da će biti u svijetu prisutna glad. Dolazi vrijeme naplate. Sve što je čovjek posijao, misleći da to nitko ne vidi i da to nema veze, jer čovjek misli da može izigravati Boga, to će sve doći na naplatu. Platit će čovjek i za ono što je prije posijano i za ono što sije sada. Svako vrijeme ima svoju mjeru. Neće čovjek Boga, hoće moćnike i njihova gospodara. Onda će dobiti njihovu hranu, ljubav i njihovu vjernost. Neće slobodu duha, neće Krista, nego želi grijeh i hranu koju svijet daje, oskudijevaće. Čovjek hoće sve samo za sebe. Izgubit će sve i ono što misli da ima. Neće prihvatiti Božje opomene, neće na lijepo. Onda će dobiti sa šibom i pasti u ruke svojih neprijatelja. Neće se Boga bojati. Onda će se bojati nemoćnog čovjeka i njegovog vođe, oca laži i Antikrista. Štoviše, bojat će se i svoje sjene. Onaj u koga si se čovječe pouzdao, od početka je tvoj neprijatelj i nema on veze sa vjernošću, samilošću ni ljubavlju. On nema hrane, nema blagostanja ni blagoslova. On može samo prevariti i ukrasti. Prevaren si čovječe jer nisi slušao opomene Božjih proroka. Poklonio si se đavlu, misleći da ćeš tako steći svijet i bogatstvo, da ćeš uživati bez posljedica. Odabrao si se klanjati novcu i onomu što daje novac, namjesto Bogu, misleći kako ćeš tako živjeti bezbrižno, imati hrane na pretek i živjeti u blagostanju bez Boga. Upoznaćeš što može dati onaj kome se klanjaš namjesto Bogu. Kada Bog uskrati svoju providnost onima koji ga za nju ne mole i koji mu ne zahvaljuju na onomu što nam Bog daje. Propašće svi projekti čovjeka. Ili će se čovjek vratiti Bogu i napuniti crkve, ili će se napuniti ludnice i grobnice. Jer bez Boga se ne može živjeti. To će upoznati čovjek današnjice. Htio on to ili ne htio.
no kada dođu posljedice, biti će kasno. Sada se treba pokajati. Sada treba činiti pokoru. Sad se treba Bogu vratiti. Kada dođu posljedice, kasno je. Može se samo moliti smilovanje Božije i da Bog ublaži kaznu. Četvrti pečat je pomor i smrt. Ovako kaže 6. poglavlje knjige Otkrivenja. Kad jaganjac otvori četvrti pečat, začujem glas četvrtog bića gdje govori dođi. Pogledam, a ono konj sivac. Konjaniku njegovu ime je smrt i prati ga podzemlje. Dana im je vlast na četvrtinom zemlje ubijati mačem i glađu i smrću i zvijerima zemaljskim. Peti pečat je mučenje vjernika ili mučenici. Kad jaganjac otvori peti pečat, vidjeh pod žrtvenikom duše zaklanih zbog riječi Božije i zbog svjedočanstva što ga imahu. Evo to je, dakle, progon vjernika, mučenje vjernika. Upozorenju će prethoditi progon vjernika. Razoran rat, glad, razne pošasti te strašne bolesti koje će zahvatiti čovečanstvo. Vidio sam kako ljudi, posebno muškarci, stalno ratuju. Bilo je toliko mrtvih na zemlji da ih se nije stiglo pokapati. Umirali su što od bolesti, što od gladi i iznemoglosti, što od rata, sukoba, na općoj i na pojedinačnoj razini. Užasna je bolest u to vrijeme harala. Bila je smrtonosna i zarazna. Zahvaćala je kožu, te pomalo išla sve dublje u ljudsko tijelo, sve do kostiju. Tijela su izgledala raspadnuto, bez mesa. Vidjele su se kosti na čovjekovu tijelu. Hoće li to biti bolest koja će biti plasirana od globalista ili će ju Bog pripustiti čovečanstvu? Ne znam. Knjiga Otkrivenja u 16. poglavlju spominje bolest kao čir, koja će napasti samo one koji budu prihvatili žig zvijerin i koji se klanjaju kipu njezinu. Sve u svemu vidio sam da ta bolest hara po svijetu i da je ona prethodila upozorenju, a već smo se pomalo sakrivali u zabačenim mjestima i imali tajne svete mise. Naime, kaže knjiga Otkrivenja, 12. poglavlje, rep zmaja Satone povlači trećinu zvijezda nebeskih i obori ih na zemlju. Zmaj stade pred ženu koja imaše roditi da joj čim rodi proždre dijete. Velik broj svećenika i drugih zaređenih službenika će otpasti od vjere i prihvatiti grozoto pustoši, te će stati progoniti vjernike, ostatak ženina potomstva. Vjerni pastiri i vjernici biti će izbačeni iz crkvi. Neće se u crkvama moći slaviti Euharistija ni drugi sakramenti. Dominirat će lažna učenja, a istina se neće smjeti javno ni privatno naučavati. Vjera će pasti jako nisko. Otpali biskupi, kardinali, pozivat će se na autoritet službe, te će naređivati otpad, pozivajući se na poslušnost. Crkva oduvijek funkcionira na principu poslušnosti. Poslušnost je jedna od glavnih karakteristika svetaca. Oni su uvijek slušali svoje nadređene. I mi smo dužni slušati svećenike i biskupe, crkvu. No poslušnost ima granice, a ta granica je grijeh, otpad od Boga. Tu se granicu ne smije prijeći. Ukoliko se od nas traži da zaniječemo Krista, da se odreknemo Božje riječi, sakramenata, tradicije crkve, uobičajenog pastorala i prakse crkve, onda tu trebamo odlučno reći ono što su apostoli rekli pred velikim svećenikom i glavarima svećeničkim, kada su im branili propovijedati Isusa Krista i Evanđelje, te činiti ono što im je Isus Krist naredio. Treba se većma pokoravati Bogu nego li ljudima. Bog Otaca naših uskrisi Isusa, kojega vi smakoste,
objesivši ga na drvo. Njega Bog desnicom svojom uzvisi za začetnika i spasitelja, da obraćenjem podari Izraela i oproštenjem grijeha. I mi smo svjedoci tih događaja i Duh Sveti kojega dade Bog onima što mu se pokoravaju. Na to se oni razgnjeviše i htjedoše ih ubiti. No tada je ustao Gamalijel u njihovu obranu i zatim su ih pustili. Ima još jedan razlog da se otpadu i otpadnicima kaže ne. Naime, ti otpadnici, umjesto da budu svete sluge, zvijezde na nebu, postaće sluge grozote i antikrista. Oni će svojim otpadom izgubiti ne samo dušu, nego i službe. Zna se da javno naučavanje hereze i otpad od Boga rezultira prema zakoniku kanonskog prava ekskomunikacijom unaprijed izrečenom po samom izvršenom činu ili činima. Ovako kaže zakonik kanonskog prava broj 1364, paragraf 1. Otpadnik od vjere, krivovjernik ili raskolnik upada u izopćenje unaprijed izrečeno uz obdržavanje propisa kanona 194, paragraf 1, a to je uklanjanje od svećeničke službe ili biskupske službe i gubljenje svih službi. Zbog javnog govorenja herezi, otpada od Boga i od vjere, svojih krivovjerja, svetogrđa i raskola od istinske prakse crkve, tradicije crkve, oni neće više imati vlast u crkvi, službe u crkvi, iako će se praviti kao da ih imaju. Oni će naime mahati svojim takozvanim autoritetom i vlašću, a svijet i drugi otpadnici će ih dakako podržavati. I zato će nažalost dominirati lažna učenja, a druga se neće smjeti javno ni privatno naučavati. Heretici koji su se domogli vlasti u crkvi ne samo da će nas progoniti, nego i izopćavati kao neposlušne njima, neposlušni otpadu. Prava crkva uvijek će biti i ona će uvijek ostati vjerna Isusovu učenju, Božje riječi, sakramentima, makar će nas biti jako malo. Ali nju trebamo slijediti i slušati. Prema ovom kriteriju, vjernosti istinskom učenju, Božje riječi i tradiciji, prepoznat ćemo i onoga tko ima vlast u crkvi, a tko ju nema jer ju je svojim djelima izgubio. Molimo stoga da imamo svete pastire, da ne idemo protiv poslušnosti, da nam se ne naređuje ono što je otpad, što je grozota, nego da možemo živjeti sveto, poslušni crkvi. Neka nam Gospodin dade svete i vjerne pastire koji će se oduprijeti ovoj lažnoj crkvi i njezinu otpadu. Zli pastiri izopćavat će i vjerne svećenike, ljude koji će slaviti sakramente, ali ponavljam, to izopćenje neće biti valjano. Isus je i sam rekao da će u posljednje vrijeme ustati lažni Kristi i mnogi lažni proroci, i upozorio nas je da za njima ne idemo. Nažalost, mnogi će pastiri, umjesto da se bore protiv ovih ukova, oprati ruke poput Pilata i popustiti grozoti. I zbog toga će vjera pasti nisko. Jedino će istinski pastiri, poslušni Bogu i istinskoj crkvi, tradiciji crkve, misiti i dijeliti sakramente, tajno po kućama, zabačenim kapelicama. Kasnije to neće smjeti činiti ni u kućama, već u zabitima, zapuštenim kućama, kapelicama, u šumama ili špiljama, gdje god ih Bog pošalje. Morat će to činiti uglavnom tajno i biti će zbog toga strašno proganjani i ubijani. Šesti pečat, evo je jako važan događaj koji će prethoditi, jer ovo je šesto poglavlje, prethoditi ovom što sam govorio, Antikristu, to će biti upozorenje prije svega ovoga. To je zadnja prilika čovječanstvu da se obrati. Šesti pečat kaže ovako: nakon što je Bog utješio mučenike, otvorio je jaganjac šesti pečat,
potres velik nasta. I sunce pocrnje kao dlakava kostrijet, sav mjesec posta kao krv. I kaže da će tada u tom trenutku svi naricati plemena i reći će planinama: padnite na nas, pokrijte nas, sakrijte nas od lica Svevišnjega. To je ono što neki nazivaju upozorenje. Ste čuli kad za taj termin? Dakle, prije nego što dođe Antikrist, prije nego što dođe grozota pustoši u punini, bit će nevolja, ali Bog će im dati priliku svakom čovjeku da se obrati. Kažu da će u tom trenutku svaki čovjek, sve će stati, svaki će čovjek vidjeti sebe pred Bogom kakav jest. Ako je u stanju grozote i gnjusobe, vidjet će se kakav je. I svakako će biti jasno koja je prava vjera na zemlji. Ja sam to i vidio u snoviđenjima, točno kako će to izgledati. Znači, čak i Faustina spominje velik križ na nebu. Vidio sam medalje svetaca, medalje Euharistije, Gospe, znači se koja je prava vjera. Sve je stalo, jako je bilo malo ljudi u to vrijeme već. Bio je rat tijekom toga, ali to upozorenje će smiriti rat. To je bila prilika da se ljudi obrate, ispovijede i nakon toga slijedi pečaćenje. Bog će opečatiti svoje, koji su dakle njegovi, a Sotona će svojim žigom pečatiti svoje i ganjati da opečati sve koji nisu opečaćeni. 1961. godine blažena djevica Marija ukazala se u Garabandalu, u jednom malom zabačenom selu u sjevernoj Španjolskoj. U službenoj napomeni 8. srpnja 1965. biskup, gdje pripada i Garabandal, službeno je dao priznanje ukazanjima u Garabandalu te porukama koje je blažena djevica Marija uputila vidiocima. Garabandal je svetište gdje je blažena djevica Marija na poseban način govorila o upozorenju. Što je upozorenje, rekla je jedna od vidjelica, Končita. Upozorenje dolazi direktno od Boga i biti će vidljivo od svakoga na svijetu, ma gdje se on tada nalazio. To će biti kao otkrivenje naših grijeha. Biće viđeno i iskušano od svakog čovjeka na svijetu, nevjernika ili vjernika, ma kojoj god on religiji pripadao. Upozorenje će se dogoditi na nebu. Nitko se neće moći zaštititi od tog događaja. Čak bi čovjek više volio biti mrtav nego da prođe kroz upozorenje. Ono nas neće ubiti. To će biti korekcija naše savjesti. Izazvat će veliki strah, jer ćemo gledati sebe u odnosu na Boga. Gledati ćemo svoje vlastite grijehe i posljedice koje su ti grijesi izazvali. To će biti kao upozorenje za kaznu koja slijedi. Na taj način svijetu će biti ponuđena prilika za kajanje i čišćenje, da se pripremi za veliku milost velikog čuda. Upozorenje će doći širom kugle zemaljske i dogodit će se na nebu kao neki sudar dviju zvijezda koje neće pasti. Biti će strašno za svakog čovjeka, ma gdje se on nalazio u tom trenutku. Biti će 1000 puta strašnije od potresa, kao vatra koja neće sagorjeti naša tijela i vrlo kratko će trajati, premda će nam izgledati da traje dugo. Svi ćemo različito iskusiti upozorenje, jer će ono ovisiti o našoj savjesti. Biće vrlo osobno. Zato će svatko za sebe reagirati na to, jer su naši grijesi različiti od tuđih grijeha. Nitko neće moći spriječiti upozorenje i pogled na svoj život i savjest. Biće prepoznato da to dolazi od Boga. To će biti neko unutrašnje osobno iskustvo. Izgledat će kao da se svijet zaustavio. Međutim, nitko toga neće biti svjestan,
budući da će svatko biti posvema uronjen u svoje vlastito proživljavanje. To će biti nešto kao neki unutarnji osjećaj žalosti i boli što smo uvrijedili Boga. Bog će nam pomoći da jasno vidimo zlo koje smo njemu učinili, kao i sva zla koja smo općenito učinili. Bog će nam pomoći osjetiti tu bol duše. Jer kada nešto učinimo krivo, često samo svojim usnama molimo Boga za oproštenje, ali sad će nam On pomoći da to duboko osjetimo, da se istinski pokajemo. Upozorenje, kaže Conchita, će najaviti kaznu, koja će biti sredstvo čišćenja, kao otkrivenje naših grijeha. A ono što ćemo osjetiti u srcu, biti će gore od tuge. Upozorenje nas neće usmrtiti, a ako netko i umre od toga, uzrok će biti njegove unutrašnje emocije. Možemo postaviti i drugo pitanje. Kada će doći upozorenje? Datum upozorenja nije otkriven, osim da će se dogoditi prije najave velikog čuda. Vidjelica Conchita je istaknula da će upozorenje doći onda kada ponovno dođe komunizam. Najavio sam u prošlim videima dolazak zelenog komunizma, kako sam ga nazvao, i kako se on ponovno vraća. Kaže Conchita da će u to vrijeme svećenici jako teško održavati svete mise, upravo zbog progonstva komunizma, te da će se teško putovati. Conchita je rekla kako će ona najaviti kada će se upozorenje dogoditi. Iako ne znamo točan datum, Conchita je izjavila da će tada biti prisutan komunizam i još jedan događaj koji će prethoditi upozorenju. Conchita je rekla, citiram, Papa će otići u Rusiju, u Moskvu. Čim se vrati u Vatikan, neprijateljstva, koja će brzo prethoditi upozorenju, će eskalirati u različitim dijelovima Europe. Vidjelica Jacinta je 1983. godine rekla da će upozorenje doći kad stanje bude najgore. To neće biti samo progon vjernika, jer mnogi ljudi više neće prakticirati svoju vjeru. Ako možemo zaključiti o vremenu upozorenja, to su dva znaka koja se imaju pojaviti. Prvi znak je dolazak komunizma. Drugo, papa odlazi u Rusiju i nakon toga započinje progonstvo vjernika, zabrana javnih misa. Nakon tih događaja, kada se oni razmašu, u pravom trenutku doći će upozorenje. Conchita je jasno rekla da je Gospa obećala učiniti veliko čudo u Garabandalu, tako da mnogi povjeruju u stvarnost ukazanja i tako poslušaju poruke. Conchita je rekla, budući da su grijesi čovečanstva protiv Boga veliki, tako i čudo mora biti veliko, jer ga svijet zaista treba. Čudo će se dogoditi u četvrtak, na blagdan jednog sveca koji je mnogo štovao Euharistiju, u 20 sati i 30 minuta, i trajati će oko četvrt sata. Čudo će se poklopiti s jednim velikim događajem u crkvi. Bolesni koji dođu na taj dan u Garabandal će ozdraviti. Nevjernici će biti obraćeni. U Boriku će ostati jedan trajni znak, kao dokaz Gospine velike ljubavi prema njenoj djeci. Conchita veli, taj ostavljeni znak bit će vidljiv od svakoga. Moći će se fotografirati i snimati televizijom, ali neće se moći opipati. Biti će toliko očito da to nije s ovoga svijeta, nego od Boga. Čudo će biti povezano s Euharistijom. A sjetimo se da će upravo napad lažne crkve, Antikrista i njegove lažne religije biti najveći na Euharistiju. Stoga možemo u ovom čudu vidjeti i određeni trijumf Euharistije nad svijetom koji će ga progoniti
i koji će ga napadati. Bog će dati veliku utjehu vjernicima. Iz ovih poruka možemo zaključiti sljedeće. Prvo, upozorenje će doći u pravi čas, kada će vjera biti teško progonjena i ono će biti velika utjeha vjernicima. Drugo, prije nego što se dogodi upozorenje, bit će brojne bolesti, vjerovatno i medicinski neizlječive. Treće, čudo će se dogoditi unutar 12 mjeseci nakon događaja upozorenja. U čudu će biti uključena i proslava Euharistije kao najvećeg sakramenta i najveće duhovne hrane za čovjeka. Četvrto, Končita zna vrstu čuda i točan datum i objavit će ga 8 dana prije nego se dogodi. Peto, Končita je rođena 1949. godine i ima sada 74 godine. Budući da ona ima najaviti dan upozorenja i dan velikog čuda, možemo zaključiti da su ti dani vrlo blizu. Ukoliko svijet ne prihvati opomene preko upozorenja i čuda koje se ima dogoditi, zadesit će ga najstrašnija kazna. Isus je tijekom ukazanja rekao svetoj Faustini, a to je zapisano i u njezinu dnevniku. Citiram. Prije nego što dođem kao pravedni sudac, doći ću kao kralj milosrđa. Prije nego što započne dan pravednosti ljudima, dat će se sljedeći znak na nebu. Svo svjetlo na nebu ugasit će se i bit će velika tama na cijeloj zemlji. Onda će se pojaviti znak križa na nebu i iz svih otvora gdje su bile probijene ruke i noge spasiteljeve izvirat će velike svjetlosti, koji će neko vrijeme osvjetljivati zemlju. To će se dogoditi kratko prije sudnjeg dana. Možemo i ovo što piše i govori sveta Faustina povezati sa upozorenjem. Upozorenje će biti novi duhovi, koji će u snazi sveobuhvatnosti nadvisiti duhove iz djela apostolskih. Duh Sveti će nam postati jako blizak, a time i duhovna stvarnost, duhovni svijet, iznad svega Bog, Presveto Trojstvo. Svatko tko prihvati Isusa Krista kao spasitelja, pokaje se, postaće velik karizmatik, pun Duha Svetoga i karizmi. Možemo zamisliti, kada Bog otkrije sve tajne našeg srca i duše, kako će tek snažna biti želj za Bogom. Bog neće samo otkriti našu bijedu, naše grijehe, već će nam dati sva sredstva i sve milosti da se iz tog stanja izvadimo. To veliko Božje milosrđe učinit će u dušama da ga silno ljube i da ga više nikada ne ostave. Ujedno ćemo dobiti svjetlo i znanje što trebamo činiti, spoznaju o vremenu u kojem živimo i kako ćemo trebati bježati od Antikrista. S druge strane, možemo zamisliti kako će zlo biti u ljudima koji odbace Isusa Krista nakon upozorenja. Koliko će zlo u njima narasti. Oni će svjesno i slobodno odbaciti Isusa Krista, pravu vjeru, sve sakramente i otvoreno se okrenuti protiv Isusa Krista. Taj čin možemo slobodno usporediti sa padom anđela, koji su bili anđeli svjetla, pa su se u svijesti i slobodi okrenuli protiv Boga. Čak i prve dvije međugorske tajne spominju da će biti opomene i posebni znaci diljem svijeta, te upozorenje koje će najavljivati buduće događaje. Prije tih tajni treba jako puno moliti, jer će očito ta upozorenja donijeti jako puno milosti i biti će jedne od zadnjih prilika za obraćenje. Što se više moli, to će više Bog moći udijeliti milosti onima koji se budu obraćali njemu. Upozorenje će stoga doći za crkvu kao kap vode u pustinji. Upozorenje će se dogoditi u pravi čas,
i na neko vrijeme će smiriti rat koji je bio sveobuhvatan i progonstvo vjernika. Iza i tijekom upozorenja biti će jako puno obraćenja, ispovjedi, pa i mnogi ovi lažni pastiri možda se obrate. To će biti pravo vrijeme milosti i velika utjeha i snaga za Božji narod. Otpadnici od Boga će jako trpjeti, vidjeti svoju grozotu i neki će se obratiti. A svećenici koji će biti Bogu vjerni prije upozorenja doživjet će veliku utjehu i potvrdu da su na pravom putu, što i dalje slave svetu misu, sakramente, i da njihovo izopćenje nije valjano, jer nije učinjeno od onih koji imaju vlast i nije podržano s Božje strane. Upozorenje će biti novi duhovi, koji će u snazi i sveobuhvatnosti nadvisiti duhove iz djela apostolskih. Svećenici će nakon upozorenja odlaziti po svijetu propovijedati, evangelizirati, da se što više ljudi obrati i pripremi za teški progon Antikrista. To vrijeme trebamo jako iskoristiti, jer će to biti zadnja prigoda za spasenje većine ljudi. To će biti i vrijeme velikih čudesa, osim obraćenja, vrijeme ozdravljenja i oslobođenja od zloga. Svetišta, a posebno Marijanska svetišta, bit će mjesto velikih Božjih zahvata. Posebnu ulogu će u našem kraju imati Međugorje, gdje se tek imaju otkriti 10 tajni, a za neke i znamo da će biti vrlo važne za spasenje čovječanstva i izbavljenje od bolesti i vlasti zloga. Treća međugorska tajna bit će znak kojeg će Gospa ostaviti na brdu ukazanja, pod brdu. To će biti velik, neuništiv, opipljiv znak za koji će biti jasno da ga ljudska ruka nije mogla načiniti. Nakon njegove pojave, tvrdi se, nitko više neće sumnjati u autentičnost Gospinih ukazanja na zemlji. Pojavu velikog znaka na brdu ukazanja pratit će mnoga ozdravljenja i čudesni znaci koji će svijet upozoriti, opomenuti i potaknuti na obraćenje. Dakle, ovo će biti zapravo upozorenje prije njegova samog dolaska. Tu slijedi i evangelizacija.